Dobar dan, doktor Semir Osmanagić. Danas mi je posebno zadovoljstvo da pozdravim mladog, talentiranog i uspješnog muzičara Emira Aličkovića. Semirovih pet pitanja Emiru Aličkoviću. Prvo pitanje, ko je Emir Aličković? Emir Aličković je momak 24 godine iz Kaknja, pjevač, frontman Lapsus benda. Slobodan. Uspjesi. 16 pjesama iza sebe. I mnogo, mnogo prigleda. Koliko? Više milijona. Više milijonski pregledi na YouTube-u. Koji je bio najviše gledan? Budalo, Handicapiran, Lažo, Skote još te volim, Santa Leda i Oči boje čokolade. To su mi najdraže pjesme. A Budala je najviše Ona je najviše puta prebila. Koliko? Preko 30 miliona. 30 miliona? Pa u bivšoj Jugoslaviji je bilo 20 miliona. To znači tebe sluša Bugarska, Češka, Njemačka, Australija, Norveška. Radimo svuda i po inostranstvu i do Španjolske smo došli. Divno. Drugo pitanje, kako se postaje Emir Aličković? Rad, trud, vjera u sebe i treba još malo biti sreće neki imati. Treće pitanje, Emir i duhovnost. Emir, jako duševan umak, vjeruje prije svega. Ona, eto, ne znam šta više da kažem. I navija za želju, vidim, dobro. Četvrto pitanje, gdje sebe Emir vidi za 5 godina? Za 5 godina? Pa vjerojatno u nekoj areni, Bosanskoj Arcetri. Ili Combank Areni, ne znam, nekoj veliko. Dakle, veliki uspjeh ispred tebe. Da, ili Eurosong. Ili Eurosong, eto. I peto pitanje, tek si zapravo došao ovdje na lokacije Bosanskih piramida, ali barem prvi utisak, šta si vidio? Prelijepo je, stvarno ovo što sam vidio, top je, bio sam ja i ranije, ali evo ovog sad, stvarno, kako je renovirano sve, ovdje prelijepo izgleda, stvarno za posjet. Ti na mene, hvala lijepa. Bilo je zadovoljstvo. Svako dobro.